Kao i svake godine u povodu Dana neovisnosti sjećamo se onih koji su položili svoje živote na oltar domovine za slobodnu i neovisnu Hrvatsku. Na Lovrincu su bili čelnici grada Splita kao i županije Splitsko-dalmatinske, predstavnici Hrvatske ratne mornarice, Ministarstva unutarnjih poslova kao i izaslanstva udruga proisteklih iz Domovinskog rata. Tijekom 14 godina održavanja festivala duhovne šansone Papa Festa, u Solinu su nastupila 62 različita vokalno-instrumentalna sastava. Neki nastupaju svake godine, neki povremeno, ali svi oni u Solinu se okupljaju kako bi pjevali u čast nebeskom ocu i u spomen na blagopokojnog papu Ivana Pavla II. Blaženika. Sva ova manifestacija ide u prilog širenja jedne dobre atmosfere među mladima, propagande duhovnog pjevanja, duhovnih šansona, sadržaja dakle vjerskoga i motivirati mlade da po svojim župama nastupaju u bendovima, u sastavima kako bi imali negdje izaći i nastupati. Jasno, festival se zove Papa Fest. Od prošle godine on je dobio jednu veću težinu. On je nastao u spomen i zahval Ivanu Pavlu II. Za onaj nezaboravni posjet Solinu 1998. ali još više za ono što je učinio za našu crkvu i naš narod u onim teškim olovnim vremenima Domovinskog rata. Papa je blažen, mi s njime postajemo blaženi. Molili smo oduvijek za njega da bude blažen, da nakon 2005. to smo dočekali prošle godine i na to smo ponosni i ovim pjevanjem i dalje želimo motivirati ljude da se sada njemu mole, ne više za njega nego da se mole njemu. Čuli smo iz medija zadnjih godina da ima i dosta ozdravljenja na njegov zagovor, tako da i ovo u godini vjere koju evo naš Sveti Otac otvara 11. listopada, zapravo i ovo jedna ajmo reći tako, nećemo reći propaganda, nego promoviranje vjere među mladima, jer evo bez vjere zapravo čovjek nema u životu ništa. Isus je put, istina i život, mi s ovim pjevanjem i duhovnim šansonama želimo to javnosti poručiti, a najbolji koji mogu to poručiti to su upravo mladi. Večeras je njih 100-tinjak u 10 bendova i to je jedno bogatstvo ovog festivala. Kao i prethodnih godina, festival je naišao na jaku podršku brojnih institucija, prvenstveno glavnih pokrovitelja Splitsko-makarske nadbiskupije i grada Solina, ali i Splitsko-dalmatinske županije. Blagopokojni Ivan Pavao II. Bio je veliki prijatelj Hrvata, ima velike zasluge i za priznanje Hrvatske i to je, znači, hrvatski narod ga voli i sigurno da je jedna ovakva manifestacija u njegovu čast nešto što je evo, svima nama drago i nešto što želimo poduprijeti ili svojim dolaskom ili sitnim potporama financijskim i to je ono što raduje. Festival već nekoliko godina ima i međunarodni karakter, pa je tako i ove godine nastupilo nekoliko sastava iz Bosne i Hercegovine, a već drugi put iz Njemačke je u Solin stigla i Anđela Zelić, publici poznatija po duetu s Draženom Zečićom. Zapravo ovo je moja strana. Ja inače pjevam više duhovnu glazbu nego što pop glazbu pjevam, tako da sam se vratila još jedan put tu. Pozvao me Don Vinko još jedan put da dođem. Kao gost večeri nastupio je pjevač Ivo Amulić. To u svakom slučaju ja pozdravljam. Čim je u pitanju druženje kroz glazbu, kroz pjesmu, to sam uvijek pozdravlja. To je najbolje mjesto gdje mladi čovjek može pokupiti neke pozitivne vibracije. A inače što se tiče Papa Festa, ja sam oduševljen s obzirom da svi smo mi štovatelji lika i dijela pokojnog pape Ivana Pavla, pa dapače, drago mi da sam ovdje došao. Na početku festivala okupljene je pozdravio solinski gradonačelnik Blaženko Boban. Festival je otvorio generalni vikar Splitsko-makarske nadbiskupije Don Ivan Čubelić. A kao i svih prijašnjih godina u Papa Fest uvela je pjesma Gledam te bijeli oče u izvedbi sudionika ovogodišnjeg Papa Festa iz više sastava. A potom se pozornicom izmijenilo 10 vokalno-instrumentalnih sastava i solista, čije izvedbe duhovnih pjesama publiku nisu ostavile ravnodušnom. U solinskom hotelu Prezident danas je otvorena velika turističko-kulturološka manifestacija, a radi se o 19. Interstasu, međunarodnoj smotri turizma, filma i krajobraza, 15. međunarodnom festivalu turističkog filma, te će se po 11. put predstaviti hrvatski gradovi i mjesta kandidirani za Zlatni cvijet Europe 2012. godine.
Na početku svečanog otvaranja manifestacije, koja se treći put za redom održava u Solinu, okupljene goste i sudionike manifestacije pozdravili su njen direktor Vojko Pleština te Antonio Conte, predsjednik Europske federacije turističkih novinara. Okupljene je pozdravio i solinski gradonačelnik Blaženko Boban, poželjevši svima dobrodošlicu u grad na Jadru, u grad povijesti i mladosti. 69 zemalja je danas u Solinu, u jednom turističkom srcu. 278 filmova. Svima njima hvala, jer uz to što prezentiraju svoje zemlje, svoje gradove, regije i pokrajine odakle dolaze, oni u svakom slučaju uvijek negdje u potpisu tog filma njihovog će biti Solin. A to je ono što nama znači. To je ono što je u srcu svakog Solinjanina zapisano, Solin. I zato, poštovani prijatelji, jednostavno vam želim izreći iskrenu zahvalnost na prepoznavanju dolaska na ovaj festival i moram izraziti zahvalnost i gospodinu Vojku Pleštini i cijelom njegovom timu ljudi koji već dugi niz godina to na neki način rade na promociji hrvatskog turizma. I oni su jedan od segmenata koji su uistinu doprinijeli da najkvalitetnija grana našeg gospodarstva, to je turizam, bude na ovoj razini na kojoj jeste danas. Ova se manifestacija nekomercijalnog karaktera održava pod visokim pokroviteljstvom predsjednika Republike Hrvatske, doktora Ive Josipovića, a jedan od glavnih pokrovitelja je i Splitsko-dalmatinska županija, u čije je ime dožupan Luka Brčić i otvorio ovogodišnji Interstas. Ovo što su moji prethodnici rekli, zasigurno zaslužuje da i mi u ime Splitsko-dalmatinske županije izrazimo jednu zahvalnost, jedno poštovanje, jer ovako velika smotra i već nekoliko puta ovdje u gradu Solinu je zasigurno nešto što nas sve motivira u Splitsko-dalmatinskoj županiji, pa i nas, jer kao što je rekao gospodin gradonačelnik, jedna od glavnih gospodarskih grana Splitsko-dalmatinske županije je upravo turizam. Jesen je kraj sezone, upravo danas imamo u Brelima manifestaciju, završnu manifestaciju dodjela nagrada u organizaciji Splitsko-dalmatinske županije najboljima u određenim djelatnostima. I zato ovakvi filmovi, ovakve manifestacije su dodatni motiv i dodatno jedno osvježenje svima onima koji se bave turizmom. I mi nemamo razloga u Splitsko-dalmatinskoj županiji ništa skrivati, želimo da sve bude otkriveno, želimo da sve bude upoznato i ja vjerujem svi naši dragi prijatelji koji dođu na ove prostore da se osjećaju ne samo kao oni koji su svoj godišnji ovdje odmor proveli pa se osjećaju fizički odmorni, već vjerujem da se osjećaju i duhovno okrijepljeni, nadahnuti za svoj svakodnevni život za koji je potreban svakodnevna jedna energija, elan, jer vidimo u kakvim vremenima živimo. Po završetku svečanog otvaranja, kojeg su pjesmu uveličali solinski pučki pjevači i članovi Kuda Jadro, krenulo se u razgledavanje izložbenih štandova na kojima su se predstavili dobitnici Zlatnog Interstasa 2012. Potom Povelje Fest 2012. i certifikata Zlatni cvijet Europe 2013. Sama manifestacija traje 2 dana, tijekom kojih će biti održane razne radionice na temu turizma i turističkog filma. Potom predstavljanja izlagača i sudionika manifestacija, a bit će održan i okrugli stol na temu održivi turizam, perspektive i razvoj. Sve završava u petak 12. listopada s početkom u 20 sati, kada će uz prigodni program biti upriličena dodjela nagrada ovogodišnjim laureatima.